svijeta, Antarktike, više od 15.000 km udaljene od Europe, brodom Andrea vraćamo se u najjužniji grad na svijetu, u Šuaju, u ognjenoj zemlji. Letom preko vrhova snijegom pokrivenih Anda, najduljeg planinskog masiva na svijetu, stižemo u Čile. U njegovoj udaljenoj prijestolnici Santiagu dočekale su nas pasje vrućine. S antarktičkih -20 živa se vrtoglavo popela na čileanskih +30 stupnjeva. Iz Santiaga krećemo prema središnjem dijelu Čilea, Los Lagos. Ovo područje, kao što mu ime govori, pokrajina jezera, poznato je po kristalno bistrim jezerima. Ona svoju čistoću duguju brojnim vulkanima, koji ih topljenjem snijega sa svojih vrhova opskrbljuju bogatim tokovima svježe pitke vode. Upravo je jedan od tih, i to onaj najljepši vulkan Osorno, naš cilj. Zbog njegove visine od gotovo 3000 metara i opasnog, teško dostupnog vrha, savjetovali su nam da u gradu unajmimo vodiče i opremu. Vodiče nismo uspjeli pronaći, a i tarifa od $300 po osobi za uspon ohrabrila nas je da na ovu pustolovinu krenemo sami. U poslijepodnevnim satima penjemo se u strme obronke pokrivene debelim slojem vulkanskog pijeska. Šupljikav je i lagan poput stiropora, pa nam otežava kretanje. Prvi dan dosežemo visinu od 1300 metara. Sunce nas budi lijepim pogledom na okolne snijegom pokrivene vrhove i oblake koji od pogleda u dubinu skrivaju jezera velika poput mora. Kroz nesvakidašnji vulkanski krajolik nastavljamo uspon prema vrhu. Zbog epiteta jednog od najljepših vulkana na svijetu, koji duguje pravilnom stožastom obliku, Osorno je iznimno težak za orijentaciju. Na visini od 3000 metara vrijeme se brzo mijenja, a osunčan vrh u trenu prekriju gusti oblaci. Zbog jednolične pravilne stožaste konfiguracije terena nemoguće se orijentirati, pa ljudi lako zalutaju kroz glečere, koji se strmo kilometrima spuštaju u dolinu bez povratka. Stoga svoju rutu pažljivo bilježimo GPS uređajem za satelitsku navigaciju, tako da se po potrebi uvijek možemo istim putem i vratiti. No nas nije mučilo ružno nego lijepo vrijeme. Malo smo se preračunali sa rezervama vode koje smo ponijeli, jer i uspon traje nešto dulje nego što smo planirali. Već se otprilike dan i pol penjemo i na otprilike 2100 metara smo visine. Dosta je vruće, pa dosta vode trošimo. Pa evo, skupljamo vodu pomoću vrećice, skupljamo vodu koja se topi iz glečera. Voda je čista i jedino jako je hladna. Evo, flaša je puna, bit će dovoljno za do kraja. Visoke temperature i globalno zatopljenje vidljivi su i na ovim vječno snijegom i ledom pokrivenim vrhovima. Snijeg se topi, a led puca pa nastaju škrape, pukotine duboke i više desetaka metara. Kada ih prekrije tanak sloj snijega, koji na ovim visinama pada cijele godine, postaju potencijalna prijetnja za sve posjetitelje. Od rendžera koje smo putem sreli čuli smo da je ovaj vulkan u bližoj povijesti uzeo više od 50 ljudskih života. Da smo to čuli prije početka uspona, možda nam se tarifa vodiča od $300 i ne bi činila tako skupom. Evo, na kraju smo uspona, na visini smo od 2515 metara i nismo se uspjeli popeti do vrha, do samog grotla kratera nas dijeli još otprilike 200 metara. Međutim, uvjeti penjanja su takvi da bez lednjopenjačke opreme ne možemo dalje. Znači, cepini i dereze su neophodni kako bi mogli doći do samog vrha. Međutim, mislim da naš uspon nije uzaludan, jer nakon dan i pol počašćeni smo jednim prekrasnim vidikom. Ovo je najviši vulkan u regiji i jedna od najviših planina i pogled je sa 2500 metara visine stvarno fantastičan. Prekrasan vidik uskoro su prekrili gusti oblaci, a vrijeme se počelo pogoršavati. Ostalo nam je upravo toliko vremena da snimimo nekoliko fotografija i posljednje kadrove osunčanog vrha i krenemo prema podnožju. Izraelci koje smo sreli na Antarktici savjetovali su nam da u Čileu svakako posjetimo terme Geometricas, jer rekli su, uistinu su jedinstvene.
Odlučili smo to provjeriti. Nakon 70 km drndanja po neasfaltiranoj cesti, zaključili smo da ovamo dolaze samo uporni ljudi. Cijena ulaznice u protuvrijednosti od 250 kuna po osobi govorila nam je da nisu baš za svačiji džep. Upravo su takvi klijenti koji ovamo dolaze, bogatiji Čileanci, željni privatnosti u lijepom ambijentu. Upravo je to ono što Terme Geometricas u 2 km dugom kanjonu nude. 40 bazena grije se prirodnom termalnom vodom i svjedoči o geološkoj nestabilnosti i vulkanskoj aktivnosti odmah ispod površine zemlje. Mnoštvo slapova i bujna vegetacija čine ovaj prostor posebnim. Sve je ovdje podređeno opuštanju i skladu s prirodom. Bazeni su od kamena, puteljci i kućice od drva, krovovi pokriveni travom. Čak se i struja ovdje proizvodi na ekološki način. Brčkamo se u vodi i razmišljamo. Umalo smo se smrznuli prilikom spuštanja s Osorna, a sad nas sličan vulkan grije termalnom vodom. Zanimljiv je taj Čile. U idućoj epizodi Avanture do kraja svijeta upoznajte Opatiju na čileanski način, Valparaíso, i krenite s nama kroz jedan od najduljih planinskih masiva na svijetu, kroz Ande.